Dobar vam dan. Gledate emisiju Zlato ravnice. U ovom izdanju donosimo vam priču o žetvi koja je već započela nešto ranije zbog vremenskih uvjeta. Govorit ćemo o mljekarstvu, a za sam kraj ostavili smo vam jedno zanimljivo predstavljanje naših OPG-ovaca van granica Lijepe naše. Ostanite s nama. Zasijane površine pod pšenicom, ječmom i uljanom repicom ove su godine veće nego što su to bile prošle. No ono što je bitno u čitavoj priči jeste da je žetva također ove godine počela nešto ranije no što je uobičajeno i to zbog nepovoljnih vremenskih prilika. Poljoprivredna proizvodnja, barem što se tiče žitarica i uljane repice, u Hrvatskoj se povećava. Podaci su to koje su predstavili pomoćnik ministra poljoprivrede Krunoslav Karalić i državni tajnik Tugomir Majdak u Hrvatskoj gospodarskoj komori Županijskoj komori Osijek. Ono što možemo reći vezano za pšenicu, koja je prema podacima Državnog zavoda za statistiku zasijana na 142 tisuće hektara, što je povećanje u odnosu na prethodnu godinu za približno 50%. Očekujemo prosječni prinos na razini 5,5 do 6 tona po hektaru, pri čemu ukupan prinos očekujemo na razini od 800 tisuća tona. Slična situacija je i s ječmom i uljanom repicom, čija se kvalitete očekuju na razini prošlogodišnjih. Žetva je završena, dakle još nemamo konkretne podatke vezano za prosječan prinos, ali ga očekujemo na razini od približno do 5 tona po hektaru. S obzirom da je zasijano 54 tisuće hektara, očekujemo ukupan prinos od 250 do 300 tisuća tona ozimoga ječma. I kad govorimo o uljanoj repici, dakle brojke su što se tiče ukupno zasijanih površina vrlo slične, 53 tisuće hektara prema podacima Državnog zavoda za statistiku. S obzirom na očekivani prosječni prinos od 2,5 do 3 tone, dakle to je približno 100 do 150 tisuća tona ukupnog prinosa. Povećanje zasijanih površina se bilježi i na području Osječko-baranjske županije. Imamo negdje, ja bih rekao, možda čak i rekordni 80.500 hektara, od čega dakako je pšenica negdje na 55.000, na 14.000 hektara je ječam i da negdje gore 9.500 je uljana repica. Za sada skidani usjevi dali su zadovoljavajuće rezultate, nadamo se da će se prosječna proizvodnja ječma po hektaru kretati okvirno oko 5,5 tona po hektaru na, da ne kažem, cjelokupnoj proizvodnji. Kod uljane repice sad prvi otkosi govore da je to negdje oko 3 tone. Nadamo se još da će eventualno poslije smirivanja ovoga kišnog razdoblja biti prinosi veći, a uz skidanje usjeva pšenice očekujemo za sljedeći vikend, znači 22. 23. bi počeli sa skidanjem ove pšenice koje imamo negdje oko 55 tisuća hektara. Točno, vremenski ekstremi su sve češći i sve nepredvidljiviji. Dakle, mi ne znamo kako nas vrijeme čeka niti u toku današnjeg dana, jer se ponekad, naročito u proljeće, tijekom travnja i svibnja, mogu izmijeniti nekoliko godišnjih doba tijekom 24 sata. Glede toga, promjena vremenskih prilika, dakle, je vrlo neizvjesna. Jednako tako, slijedom promjene vremenskih prilika dolazi vrlo vjerojatno i do promjene klimatskih obilježja, iako je zato potrebno barem 30-godišnje razdoblje da se točno utvrdi je li se radi isključivo o vremenskim ekscesima i promjeni vremenskih prilika ili se radi već i o klimatskim promjenama. Međutim, od tog 30-godišnjeg razdoblja unazad 15 godina, dakle pola tog razdoblja je već prošlo i mislim da se sa popriličnom sigurnošću može reći da se već radi i o klimatskim promjenama. To je znak za alarm našim oplemenjivačima, našim sjemenarima, našim laboratorijskom osoblju na Poljoprivrednom institutu u Osijeku da stvaraju sortiment koji će biti tolerantan do otporan na abiotske stresove, ali isto tako i biotske. Sve više će biti tih ekstrema, ali ne samo vremenskih, nego vremenski će se onda odraziti i na ostale stresove koje biljka doživljava u svom ontogenetskom razvoju, kao što je napad bolesti i štetnika. Prinosom i stanjem na poljima poljoprivrednici su uglavnom zadovoljni, no kako kaže član upravnog odbora Hrvatske poljoprivredne komore Matija Brlošić, pomalo ih brine kakva će biti otkupna cijena. To će biti tržna cijena. Mi se nadamo da će ona biti nešto veća nego što je bila prošla godina, jer inputi su i nama nešto veći. Tu moramo reći da i plavi dizel je gotovo 30% otišao u zadnjih nekoliko mjeseci gore
i je sad u nekom blagom padu. Pitanje je da li će taj pad biti malo veći ili neće. Kupovali smo ga ispod 4 kune nekad u jesen, sad ga plaćamo blizu 6 kuna. Dakle, to je doista otišlo dosta gore. Ono što možemo reći u komori što smo radili, tražili smo izmjenu pravilnika, ali imali smo dosta poljoprivrednika koji nisu bili zadovoljni mjerenjem i rezultatima mjerenja. Dakle, po novom pravilniku će poljoprivrednici imati mogućnost izbora druge kuće, odnosno referentnog laboratorija koji bi se trebao nalaziti u Osijeku, da provjere tu analizu, da li je ona sukladna onoj koja je uzeta na pisti ili na nekom otkupnom mjestu. I tu, evo, nadamo se da bi trebalo mjerenje biti jednako, podjednako svagdje i da tu poljoprivrednici neće biti zakinuti. Ono što je činjenica je da se pšenica od 2014. godine pa do 2017. godine otkupljivala na temelju kodeksa otkupa žitarica i uljarica, koji je u stvari predstavljao okvirni sporazum između primarnih proizvođača i mlinsko-pekarske industrije. 2017. godine javila se potreba i sa strane proizvođača i sa strane mlinsko-pekarske industrije za izmjenama toga kodeksa. Održali smo nekoliko krugova razgovora. Nažalost, nismo uspjeli postići suglasje između dvije strane i mi smo kao Ministarstvo poljoprivrede odlučili preuzeti odgovornost, donijeti pravilnik i tada smo definirali ovih 5 kvalitativnih klasa pšenice. Dakle, tih 5 kvalitativnih klasa naravno ostaje i u ovom pravilniku. Poboljšanje je ono što je državni tajnik već naveo. Dakle, sustav uzimanja uzoraka i sustav analiza. Ono sigurno što, evo, naši prerađivači traže kvalitetnu pšenicu, mi imamo, i kao što je gospodin Zdunić rekao, i naše pšenice koje su u zadnje vrijeme pokazale se i prinosne i što se tiče proteina, visokoproteinske pšenice, ali i s druge strane, dakle, poljoprivrednici će nju sijati ako imaju financijske koristi i računa. S druge strane, kao i što je ovdje Ernest rekao, tržište imamo mi i tržište za one pšenice koje su ispod 11% proteina i drago mi je da je i ovaj pravilnik obrisao ono stočna pšenica, doista to nije stočna pšenica, pogotovo ove naše pšenice i sa 11% proteina uz određenu sadržaj hektolitra itekako su kvalitetne, možda ne za određene pekarske proizvode, ali za druge proizvode sigurno su kvalitetne, što i govori da određena europska tržišta itekako traže tu robu. Sumnje poljoprivrednika prema ocjenama kvalitete ove godine više neće postojati, s obzirom da je zbog izmjene pravilnika moguće odabrati drugi laboratorij. Ministarstvo je ove godine propisalo i sankcioniranje za otkupljivače koji vrše nekorektno mjerenje količine i kvalitete vrijednosti proizvoda. Zatim sankcioniranje naknade za kalo, rastep i lom proizvoda. Isto tako, dakle, zakonom je predviđeno sankcioniranje nepreuzimanja ugovorenih količina proizvoda u onom trenutku kada je ugovoreni termin isporuke. I ono također što zakon propisuje da ukoliko je proizvođač u trenutku preuzimanja repromaterijala temeljem ugovora o zajedničkoj proizvodnji potpisao zadužnicu kojom se obavezuje i garantira plaćanje tog repromaterijala, također proizvođač u trenutku preuzimanja robe je obavezan isto tako ispostaviti zadužnicu kojom, znači, svom primarnom proizvođaču, odnosno dobavljaču, garantira plaćanje. Vjerujemo da će sve biti otkupljeno, dakle očekujemo malo ipak nešto veće cijene nego što je bilo to prošli put. Zabrinjavaju nas kiše koje jesu. Nadamo se da će vremenski uvjeti brzo se stabilizirati, da to što prije krenemo i očekujemo da će se ove godine i poštivati zakon o nepoštenoj trgovačkoj praksi ili će otkupljivači, proizvođači sklapati ugovore ili će oni biti jasno vidljivi. Nadamo se da ćemo izbjeći nekakve troškove za koje smatramo da nisu, ja ću opet spomenuti, nije dobro da se ulazni i izlazni kalo računa. Imamo takvih primjera. Nadamo se da, evo, ti troškovi neće biti visoki i na neki način ostaviti mogućnost da poljoprivrednici ove godine nešto oprihoduju. Godina neće biti sigurno rodna kao što je bila prošla.
Predstavnici mlinsko-pekarske industrije istaknuli su kako im je potrebna količina pšenice visoke kvalitete oko 400 tisuća tona, a prošle godine se manjak s domaćih polja kompenzirao uvozom od 120 tisuća tona. Provesti radni vijek u ovoj kompaniji velika čast i ponosan sam što sam član tako velike zajednice. Hrvatska ima izuzetnu sreću što u svojem dvorištu ima ovakav vrijedan industrijski kompleks i zaista sve treba učiniti da i sljedećih 50 godina Petrokemija osigurava mineralna gnojiva za hrvatsku poljoprivredu, za poljoprivredu regije i za, naravno, ono što je najvažnije, osigurava budućnost i svojih zaposlenika, ali i lokalne zajednice koje djeluje. Tih 50 godina je plod znanja naših inženjera, naših ekonomista, naših tehnologa, svih radnika Petrokemije, ali prije svega naših klijenata, naših kupaca, naših poljoprivrednika. U tih 50 godina sagrađen je zaista jedan snažna suradnja i snažan imidž kvalitete proizvoda Petrokemije, koji je u ovih 50 godina potvrdila poljoprivreda ne samo u Hrvatskoj, nego preko 30 zemalja u cijelom svijetu. Vjerujem u budućnost Petrokemije i vjerujem u buduće generacije koje žele biti dio ove kompanije. Petrokemija DD Kutina. Krećemo u drugi krug. Kutna garnitura Bali 5949, klizni ormar Heinsberg 2460, stolica Tip Top 458, regal Meat 2190 kuna, kuhinja Vitorog, prodaja po elementima. Naš dom Osijek Svetog Leopolda Mandića 111 V na Čepinskoj cesti. Dobrodošli, ovo je naš dom. Proizvodiš vino, med, mesne delikatese ili neki drugi poljoprivredni proizvod? Nudiš smještaj u ruralnom prostoru ili posebnu turističku ponudu? Želiš privući veći broj kupaca i povećati vlastite prihode? Sve što trebaš je kliknuti na www.aweb.hr i odabrati neku od ponuđenih opcija. Samo jedan klik dijelite od kupaca na internetu. Aweb. Ulaznica u svijet interneta. U našem idućem prilogu bavimo se mljekarstvom. Naime, u Vukovarsko-srijemskoj županiji predstavljena je podmjera povećanje dodane vrijednosti poljoprivrednim proizvodima objekti malog kapaciteta za preradu mlijeka i to iz programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske u razdoblju od 2014. do 2020. godine. Kakva je slika našega mljekarstva ovih dana na terenu, saznali smo u Vukovarsko-srijemskoj županiji.
Broj uzgajivača krava, odnosno proizvođača mlijeka i mliječnih proizvoda u Hrvatskoj se iz godine u godinu drastično smanjuje. Oni preostali mljekari doslovce su na koljenima u financijskom smislu. A kako bi im se preživljavanje ipak na neki način olakšalo, jedinice regionalne samouprave pokušavaju im pomoći posredujući u iskorištavanju raspoloživih fondova. Jedan takav svijetli primjer poticanja preostale mljekarske proizvodnje bilježimo u Vukovarsko-srijemskoj županiji. U rano proljeće ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić je najavio izvjesnost mogućnosti financiranja malih prerada na poljoprivrednim gospodarstvima za sektor ulja i sektor mlijeka i slijedom toga mi smo bili dosta aktivni u smislu da smo propitkivali raspoloženje ljudi, proizvođača mlijeka, da li su skloni odlučiti se za legalizaciju svoje proizvodnje na poljoprivrednom gospodarstvu ili možda ići u novu izgradnju. I u zadnja dva mjeseca obišli smo nekih 10 gospodarstava, našli smo 5 kandidata koji su skloni investirati i evo, kako je rečeno, mjera je objavljena. Dakle, na nama kao županije sada ohrabriti ljude, prijeti za njih o našem trošku tehnološke elabora, dakle da bi znali što trebaju učiniti u prostoru u kojem rade, u smislu koje preinake ili koje investicije. To isprojektiraju, to kandidiraju i evo, ako su odlučni mogu do 50% potpore iz mjere ruralnog razvoja. Koliko je to ukupni iznos koji je na raspolaganju i koliko ko može dobiti? Novac ima opet više nego što će biti kandidata. Dakle, od 15.000 eura pa naviše. Za početnike do 200.000 eura, takvih ljudi kod nas jednostavno nema koji mogu tako veliku investiciju prihvatiti. Daj Bože da ima. I uvjeren sam da će oni koji su bili do sada skloni, a to je 5 poljoprivrednih gospodarstava, da će se odlučiti za taj korak. Nama je sad najvažnije i da opravdamo naša nastojanja, to znači da budu skloni postupiti po tome što je do sada napravljeno, a to znači predloženo je kako intervenirati u postojeći objekt, s druge strane kandidirati to na mjere ruralnog razvoja. I treća stvar, evo već nadamo se nekako u jesen biti legalan proizvođač, da ih onda uključimo u naš klaster i evo, da se malo pozabavim više onda sa marketingom i trženjem njihovih proizvoda. Koliko po vašoj procjeni je preživjelo evo, proizvodnja mlijeka? Mljekari su na koljenima već proteklih više godina. Koliko je na području Vukovarsko-srijemske županije njih uspjelo opstati, ali evo samo ih se 5 i prijavilo za ovaj projekt, ovu potporu? Da, i od ovih 5 je čak 2, jedan Lovčar, jedan Kozar, dakle 3 samo proizvođača sira od kravljega mlijeka. Pa nema od danas u Žomiru išao recimo od stotinjak sposobnih proizvođača mlijeka, to je bilo prije na tisuće. Čim se jese da je proizvodnja mlijeka pala za neke 15 milijuna, dakle možemo slobodno reći neke 20%, i onda je broj poljoprivrednih gospodarstva značajno smanjen, ali evo, novo vrijeme koje je pred njima traži da se kao poljoprivredno gospodarstvo pokuša dokazati sa nekim specifičnim proizvodima ili dosjeti nove radne sate, neke nove radne aktivnosti, malo više uložiti u finalizaciju svoga proizvoda, jer konkurenciju u Europi sa mlijekom je nevjerojatno, pa to svi znamo i osjetimo. I dakle, teško je biti u ligi prvaka sa ovakvom proizvodnjom i ovakvim rezultatima. Otkupne cijene mlijeka su uvijek bile problematične. Kako je trenutna situacija, kakve su perspektive? Pa i sada je to uvijek nekako 2,5 do 2,7-2,8 kuna po litri, što je značajno manje od onoga što je bio izračun prije 7-8 godina i po operativnom programu, zašto su mnoge farme u našoj županiji čak 15-ak, više nisu u funkciji mliječne proizvodnje, izgrađene su po operativnom programu, baš zbog toga što je slomljeno tržište mlijeka. S druge strane, pokušaj da se mliječnim paketom, mliječnim kodeksom, već nekim drugim aktima definira i utvrdi odnos proizvođači, otkupljivači, dakle prerađivači i trgovci, tu nikako baš da poljoprivredni proizvođači uspiju i mislim da je tu glavna bitka sada za njih, kako se bolje pozicionirati u tome lancu opskrbe. Po vašoj procjeni, koliko sad tu imate grla na vašem području županijskom, što je krava, što ovaca, što koza, okvirno, možda sve nije prikazano, legalizirano, što bi se reklo, koliko otprilike ima? Pa mi smo, dakle, županija je pala na nekih 10.000 krava, imali smo nekih 16. Ali nekad, ali evo, od kad smo počeli voditi evidenciju, dakle, od vremena integracije i povraća, dakle, značajan broj smanjen, no, ruku na srce, proizvodnost tih krava je danas značajno veća, tako da broj krava jeste smanjen, ali proizvodnja mlijeka nije tako značajno smanjen u odnosu na prethodnu. Dok proizvođača ovčeg i kozjeg mlijeka imamo 4-5 možda. Dakle, 2 se pokušaju legalno baviti. Jedan znam da radi sa francuskim muznim ovcama i odlično posluje, ali evo, traži on izlaz u svom tome. Drugi ima 200 koza, muznih koza i to smo tako reći 2 značajne proizvođača. Svi ovi drugi imaju stada
križance, dakle, baš nevjerno evidentirane, onda može ne ostvariti ukupne poticaje i nije dobro. Zato smo i obnovili udrugu proizvođača ovaca i koza. Prije nekih 15 dana bila njihova skupština, baš zbog toga da bolje ciljaju svoje probleme, da prepoznaju ključne točke, da mi možemo slobodno reći da je županija sklona pomoći u obnovi osnovnog stada na način da kupimo genetski bolje ovnove, da obnovimo da neko loše stado zemljimo sa boljem ili da osiguramo problem, recimo ako je problem zbrinjavanja vune ili nekih životinjskih bolesti, ali mi to moramo znati od formalnog predlagatelja, to mora biti udruga, ne pojedinac. I evo sad na tome malo više radimo. Evo, županija Vukovarsko-srijemska kontinuirano radi na tom pomaganju od klastera proizvođača konzumnih jaja, prije toga isto stočara, sada evo pokušavate te mljekare isto, da kažemo, institucionalno okupiti. Da, pa naša nakana sa njih i okupiti, uvezati i pokušati im omogućiti jednostavnije i lakše trženje, dakle da taj stresni dio za njih, kako da njegov sad proizvod dođe do Zagreba ili Dubrovnika. Dakle, on je lako utrživ ako je tamo. Dakle, tražimo sad rješenja kako ih objediniti i kako te tržne lance skratiti, dakle između njega i kupca ne bude tako više puno posrednika. Odnosno da taj trošak do tržišta ne vodi svako pojedinačno. Bude li svaki dostavljao na svoj način ili na način koji je polulegalan u smislu improvizacije, ne daj Bože se dogodi prvi problem ili prva greška u svemu tome, onda može biti to i pogubno. Dakle, želja nam je organizirati i omogućiti lakše i uspješnije trženje i da se bave doslovno proizvodnjom, a da se pohvale samo na najboljim mjestima da su to oni. Dakle, ne mora svugdje stići baš proizvođač sam na sve kilometre, na sve tržnice, na sve sajmove ili manifestacije koje se organiziraju, zato možemo imati agroklaster koji smo i osnovali, koji može pokriti sve te poslove i dio troškova. Na temelju dugogodišnje povezanosti Hrvatske i Bavarske svake godine u Minhenu se održava obilježavanje Dana državnosti i tom se prigodom predstavljaju hrvatske županije. Ovoga puta došao je red na Osječko-baranjsku županiju koja je naravno prigodu iskoristila kako bi predstavila kako svoju kulturnu baštinu, ali tako i ono što imaju za ponuditi naša obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Više od 300 uglednih predstavnika političkog, gospodarskog, kulturnog i općenito društvenog života Minhena i cijele Bavarske okupilo se obilježiti Dan državnosti Hrvatske, ali se i pritom upoznati s velikim gospodarskim potencijalima Osječko-baranjske županije, posebice u turističko-ugostiteljskom sektoru. Uz prezentaciju promotivnog filma Osječko-baranjske županije predstavili su se i OPG-ovi koji su bavarskoj javnosti ponudili svoje proizvode. Od tradicionalnih suhomesnatih proizvoda i kolača, preko vrhunskih baranjskih i erdutskih vina, pa do tradicionalnog bizovačkog zlatoveza te ekološki proizvedenih sireva i meda. Što ste ovdje sve predstavili ovdje u Minhenu i što možete ponuditi turistima koji stignu u Slavoniju? Pa mi smo točnije prezentirali samo suhomesnate proizvode, znači kuleni, kulenovu seku, slaninu i kobasicu. Eventualno čvarak, evo preko ljeta ako bude. Evo, koliko dugo se bavite proizvodnjom, koliko godišnje proizvodite i gdje ste do sad plasirali ove svoje proizvode? Bavim se, preko 20 godina se bavim ovaj proizvodnjom i sudjelovao sam na dosta tih kolonijada i osvajao sam dosta značajnih nagrada, puno šampiona. Lani sam bio samo 4 puta šampion, znači bio sam šampion u Požegi, u Đakovu, u Jagodnjaku i u Valpu. Ja. I dobio sam još 3-4 zlatne medalje na kuleni jagama. Znači lani sam imao izvanredan kulen. Ali nadam se tako da će biti i ove godine. Koliko godišnje napravite kilograma ovih suhih prerađevina i kako ide sa plasmanom? Pa plasman je dobar. Ako je roba dobra, plasman je dobar. A napravi se dosta. Ja. Kako ide s plasmanom, što ste ovdje predstavili, ovdje uspostavili ste neke kontakte u Minhenu? Pa mi tek trebamo naučiti, u stvari naši ljudi koji imaju ovdje restorane trebaju naučiti Njemce da počnu jesti kulen, da zavole kulen, a ja mislim da to neće biti nikakvih problema po ono što smo vidjeli ovdje sad. Znači naši ugostitelji koji imaju svoje lokale, održat će ga u svojim lokalima i to je poveznica između Slavonije i Minhena i Njemačke i ostalih dijelova Njemačke. Evo, uz podršku Osječko-baranjske županije proboj i na inozemno tržište. Da. Evo i hvala još jednom Osječko-baranjske županije na promociji, evo, besplatno. Pa kako ste zadovoljni ovom prezentacijom koju je organizirala Osječko-baranjska županija, kako su Njemci evo reagirali na vaše ove više vrsta sireva? Pa mogu vam kada da su oduševljeni. Kažu oni da ovakve sireve još nisu jeli, dakle to kod njih nema.
Većinom su kod njih oni gumirani sirevi, jel? Onda im ja objašnjavam da tu nema nikakvih aditiva, konzervansa, emulgatora, pojačivača, okusa, no što reagiraju fantastično. Da. Evo, barem do sad vidim da su oduševljeni sirevima. Da. Znači, zadovoljni ste ovom akcijom koja je provedena ovdje u Minhenu? Pa u biti jesam, za sad vjerujem da su i svi zadovoljni. Da. Kako ste zadovoljni ovom prezentacijom u Minhenu vaših proizvoda, vašeg OPG-a? Ovo je jako lijepo, ljudi su vrlo zainteresirani za naše slavonske medove koji su zaštićeni sa oznakom izvornosti na razini Europske unije. Ovo je u biti nama prva prezentacija i promocija zaštićenih slavonskih medova na razini 5 slavonskih županija. Evo kako, znači pozdravljate ovu akciju Osječko-baranjske županije za ovaj, da kažemo, proboj na inozemno tržište. Ovo je veliki iskorak za Osječko-baranjske županije, za slavonski med, jer nama je ovo tek prvo izlaganje i Osječko-baranjska županija nam je upravo to omogućila. Evo, kako su Nijemci zadovoljni? Oni su izuzetno zadovoljni i evo, u biti mi nećemo imati dovoljno meda koliko smo ponijeli. Mada su cijene dvostruko veće nego što se prodaje med u Hrvatskoj. Kako i zašto ste se odlučili za ovaj Zlatovez? Od koga ste to naučili i koliko dugo se bavite? Bavim se 20 godina i ovo mi je zaista lijepa prilika na evropskom nivou, na svjetskom nivou, što je županija omogućila nam da dođemo u Minhen, da pokažemo ono što znamo. Ovo što radim, to su unikatni primjerci, sve ručni rad, s time da motivi su vezani za bizovačku narodnu nošnju, ništa ne moramo izmišljati. Oni što su nama naši preci ostavili, to jednostavno u tradiciji održavamo u vidu nakita, u vidu torbica, u vidu odjevnih predmeta i to jednostavno treba njegovati i razvijati. Od koga ste ovo naučili? Naučila sam od svoje bake koja je bila 10. godište, koja mi je bila učiteljica u tome, jer kao djevojčica sam gledala kako je ona meni radila nošnju, tako sam evo i ja isto pokušala i naučila sam. Kakve su reakcije ovdje u Minhenu? Kako Nijemci prihvaćaju ovakav rad, vjerojatno nisu ni znali za ovako nešto. Izvrsni su. Sve u svemu, tu vidjela sam da su bili Japanci, i naši ljudi i Nijemci oduševljeni su kad vide da je to sada ručni rad, da je to toliko pedantno, da je jednostavno puno treba strpljenja za izraditi. Mislim da je oduševljenje i njihovo i moje na odličnom nivou. Evo, lijepa akcija i podrška Osječko-baranjske županije ovakvoj promidžbi široke lepeze turizma naše županije. Apsolutno. Imamo što pokazati. U nasljeđe su nam ostavili naši preci i tako da vjerujem da nećemo izgubiti povjerenje i da ćemo to njegovati i dalje. Bogatim folklornim programom predstavilo se i kulturno-umjetničko društvo Čepin. Došli smo do samoga kraja, preostaje nam još samo zahvaliti vam što ste bili s nama. Hvala na gledanju i naravno ostanite i dalje uz program Osječke televizije. Doviđenja.